Dobar vam dan. Vrijeme je za vijesti Osječke televizije. Pod pokroviteljstvom Osječkog gradskog poglavarstva danas je započeo mjesečni program pod nazivom Umjetnost i glazba na ulicama grada. Za lajtmotiv odabrana je novoobnovljena koncertna školjka smještena u parku Kralja Držislava, koja simbolizira pomalo zaboravljen i napušten prostor. Spomenuti program podržavaju brojni osječki umjetnici i institucije kojima je cilj približiti umjetnost i kulturu građanima, poticati ljubav prema Osijeku te svijest o gradu, njegovim ljepotama i vrijednostima. Razmatranje položaja i sudjelovanja žena u političkom i javnom životu u našoj lokalnoj zajednici, te njihova zastupljenost, odnosno podzastupljenost u tijelima jedinica lokalne i regionalne samouprave, bile su teme javne rasprave koje je organizirala ženska udruga Izvor iz Tenje. Dobrim rezultatom u udruzi smatraju donošenje zakonskog okvira o participaciji žena u politici, ali su nezadovoljni provođenjem u praksi. Iako zakon sugerira 40% sudjelovanje žena u političkom i javnom životu, predsjednica Saborskog odbora za ravnopravnost spolova Gordana Sobol kaže kako bi bila zadovoljna i ako ta brojka bude oko 20 ili 25%. Napokon, stop korupciji i pohlepi, nova zvona. Poruke su koje simboliziraju predizbornu kampanju kandidata koalicije HSS-HSLS-SDP za osječkog gradonačelnika Josipa Vrbošića. Uz glavni moto kampanje na čelo Napokon, Vrbošić novinarima predstavio i kandidate za zamjenike gradonačelnika, SDP-ovog Dragoa Čimovića i HSS-ovca Antuna Ptičara. Belomanastirskom HDZ-u u izbornoj utrci priključuju se HSP, HSU, HSS i Demokratska zajednica Mađara Hrvatske, a očekuje se priključenje i HSLS-a te suradnja SDSS-a. Istaknuto je na današnjoj konferenciji za novinare. Zajednički kandidat koalicije za gradonačelnika je Karlo Franjić iz HDZ-a, srednjoškolski ravnatelj i dugogodišnji predsjednik gradskog vijeća. Ova ekipa ima sjajne pretpostavke za dobro vođenje grada, osobito s obzirom na koheziju vlasti na lokalnoj razini i kompatibilnost vlašću u Zagrebu, rečeno je u zaključku. Osvrćući se na protekli mandat u gradskom vijeću, predstavnici gradske organizacije HSS-a ocijenili su kako nikada nisu kočili nešto što je dobro, te da su provodili politiku za. Na konferenciji za novinare kritički su se osvrnuli na rad vladajućih, rekavši kako su više bili okrenuti svojoj promidžbi i problemima unutar svojih redova, što je zasjenilo njihov temeljni zadatak, a to je briga o gradu i građanima. Jedna od najvećih zamjerki odnosila se na transparentnost u radu, koja je pokazatelj razvoja i demokracije. 200 učenika osnovnih i srednjih škola iz Hrvatske i inozemstva u 14. radionica 6. po redu međunarodne kolonije mladih u Ernestinovu kreativno stvarati i iskazati svoje crtačke sposobnosti, vođeni ovogodišnjom temom radionica Promijeniti čekanje. Tom je prigodom u suradnji s udrugom ljubitelja stripa Osijek Stripos organizirana izložba poznatog hrvatskog strip crtača Ivice Bednjaneca. Nakon otvorenja izložbe organizirana je radionica Mala škola crtanja stripa, koju su vodili poznati crtači. Pretežno sunčano uz promjenjivu na oblaku i još malo toplije nego danas, najave su vremenskih prilika za sutra. Ujutro je mjestimice moguća magla, puhaće slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar. Jutarnja temperatura kretaće se oko 7, najviša dnevna između 21 i 25 Celzijevih stupnjeva.